pregovaranje. Ajde. Pregovorio sam, čekamo Krosera. Kroser izlazi odavde i bježi. Kad mi javiš da 100% siguran, ja nastavljam. Halo? Dođi vamo. Jedan vamo, bez puške. Jedan vamo, bez puške, halo. Ulica čista. Spusti pušku kad ti kažem. Slušaj me dobro. Mogu vam olakšat da napravimo nagodbu. Jedan Kroser. Unutra će ostati taoc sa mojim ljudima. Mene pustite da bježim. Taoca i svoje ljude vam ostavljam, šta ne može Balon? Prvo će Taoc izaći pa ćete dobiti Krosera. Ne. Ja vam dajem svoje ljude zajedno unutra sa Taocom. Znači ga kažu otpada. Jedan Kroser mi dostaviš. Samo ja bježim. Ja kad sam na sigurnom javljam njima, vi slobodno uđite. Jedan Taoc. Znači jedan Taoc nama, jedan uslov, znači ovaj drugi uslov. Vidi jednu stvar, nije to već drugi uslov, ovo je nagodba za prvi uslov, slušaj me, ja tebi dajem ovdje odličnu priliku koju ćeš ti ovdje jedino nositi na svojim leđima, ako Taoc bude ubijen i bit ćeš posvuda na Weasel News i bit ćeš suspendovan, najvjerojatno sa svog posla, to što nisi, ne tri Krosera, jedan Kroser, samo ja bježim, razumiješ, ja kad sam na sigurno. Vidi, neću ja s Taocem pobjeći. Ne. Vi nama date Taoca, vi vama damo Kroser sad odmah. Ne. Prvenstveno su se dogovorili za 3 Krosera u zamjenu za Taoca. Onda stoji to, eto, da, onda stoji to. E vidi sad, ja ti dajem drugu, bolju nagodbu. Dam ti sve svoje ljude unutra. Ne, ja bi... Što ste dovukli, Kroser probušen, nego mislim da sam retardiran. Oš sad da ti Taoca ubijem, sad ću ti Taoca ubiti! Imaš 2 minuta ispravan da dovedeš, jel ti jasno? Što je došao pokvaren Kroser? Misliš da sam retardiran ili? Misliš da ne vidim odavde gume da nema na Kroser? To je naš Kroser, nije to naš. Ako te puknem kundakom jednom neću to vaš Kroser geopolicijski da piše. Šta ste sami sebi bušili gume? Slušaj, sad si ti izgubio jedno pravo zato što ne prigovaraš sa mnom kako treba. Sad ja postavljam uslove zato što si ti okriven kao varalica, razumiješ? Sad ja postavljam uslove. Dovešćeš mi jedan Kroser, jedan ispravan ovdje i maknit ćeš mi auta sva. Jel ti jasno? Dovešćeš mi jedan Kroser i maknit ćeš auta. Jedan Kroser i dovešćeš mi jedan ispravan. Ne dam. Uđi spas ga sam. Uđi spas ga sam, klošaru jedan. Uđi spasi ga sam, ajde. Uđi! Uđi ako se ne bojiš suspenzije i novina, uđi! Da zna narod kako rizikuješ život građana, dovodiš mi neispravan Kroser, hoćeš da ti prospejem ja mozak, jesi ti normalan, gdje ti je strah konju jedan? Hoćeš da ubiješ čovjeka, hoćeš da sve ovo nosiš na leđima? Nemoj da se smirim, neću da se smirim, jel ti jasno ba? Sljedeća greška, leti glava, jel ti jasno, jel vidim da svakako hoćeš da me zajebeš. Ja ovdje hoću s tobom da surađujem, daću ti svoje ljude, daću ti Taoca unutra, daćeš mi jedan Kroser ovdje i maknit ćeš auta. Završeno, imaš 30 minuta, čao! Mrš! Taoc je direktor Visual Newsa. Jesi ti direktor Visual Newsa? Da. Taoc ti je direktor Weasel Newsa pa ti vidi hoćeš li u novine. Pičko jedna smrdljiva. Meni ćeš pokvaren Kroser da voziti. Plus šta si rekao? Postavljeni spajkovi dole. Gdje ćeš? Čita ulica je spajkovima. Pucnjavo opet. Ja ne mogu da vjerujem. Ubili Taoca, brat. FIB uletio. Ajde, dobro. Proverite sve gore stepence isto. Ubili Taoca. Ne vezi, nije fail. Sve okej, bogam. Svi će dobiti otkaz i to je to, brate, svi će biti suspendovani. Pa ja. Samo se nastavlja roleplay, mi smo pali, a oni će, brate, vjerovatno biti svi suspendovani od strane načelnika. Zbog loše odluke. Izvršite pretres, držim na nišanu. Ništa, sam se nastavlja RP. Samo se nastavlja RP i to je to. Doktor, biti preveženi u bolnicu nakon što im se oduzmu sve stvari i zaključit ćete ih u svaku. Vidite, tu vam je jedan čovjek failo. Ako ćete gledat, ako vas interesuje ko će biti banovan i ko je failo, tu vam je jedan čovjek failo. Jedan čovjek, onaj koji je naredio upad. Jer svi ostali policajci sigurno ne bi upali da neko nije to naredio. I to vam je to. Onaj koji je dao naređenje, on će vam dobiti vjerovatno ban zbog fear roleplaya. Jer je ubijen tauc na kraju, brate, i jebi ga fear roleplay i sve to, normalno, logično. Nije bio ugrožen tauc uopšte, brate, imali su rješenje da ga izvuku, nisu to odradili, to je to. Ostali policajci nisu krivi, razumijete, samo onaj koji je naredio. Razumijete, tu samo sankcionišeš ljude. Sve što ima se uzmaj. Lako, gospodine, bit će se u redu. Oće kurac. Osiguravajte drugo lice, nemoj da drugo lice šta pokuša nako. To bili zadnji pokušaj. Tako je na podne, mora znaš da neće... I to vam je to, a ostalim policajcima? Policajcima? Ti si ubio tauca. Pa nema veze, brate, oni su ga ubili, ja ga ne bi ubio da nisu upali, razumijete? Hajde pomozite mi da ga stavimo na kolica. Pomozimo. Pretres lice? Ne, nisam. Šta, ako ne daje znake, ne došao svijesti, nemoj ga pretrisat sve. Znam, ja sam ubio ga namjerno. Okej. Držiš pištolj sve vrijeme u ruci. Znam, ja sam ubio namjerno tauca. Ajde, gospodine, polako.